Danas ću, moji dragi gledatelji, preporučiti jedan čudesni prirodni lijek koji je nešto, ajmo tako reći, novije što ljudi konzumiraju, a ima nevjerojatan utjecaj na naše zdravlje, specijalno na zdravlje naših zglobova. Još posebnije ću vam danas govoriti o problemima artrotskih tipa u samome koljenju. Uništavanje hrskavice, bolovi, otekle, neukočenost, dakle artroza koljena, pati veliki broj osoba, ja vam to svaki dan gledam u svojoj ordinaciji već desetljećima. I prirodni lijekovi trebaju biti izbor onoga što trebate konzumirati i danas ću vam reći nešto što nikada u životu niste čuli i malo ćete mi se strpiti. Dakle, pogledajte emisiju, bit će dosta, ajmo tako reći, onih istraživačkih kompliciranih riječi, ali ću vam u kratkim crtama reći informaciju koju veliki broj vas ne zna, a potencijalno značajno može poboljšati vaše zdravlje. Danas ću vam preporučiti nešto što se naziva Cerasomal Cis 9, cetilmirosoleate ili kratkom oznakom CMO. CMO je prvi puta izolirao dr. Harry Deal u laboratoriju za kemiju Nacionalnog instituta za artritis, metaboličke i probavne bolesti u Bethesdi, Marylandu u Americi. Dr. Deal je neuspješno pokušao indicirati poliartritis kod švicarskih albino miševa koristeći Freundov adjuvans, ali je shvatio da su imuni. Daljnja istraga je otkrila da je CMO ono što je uzrokovalo da miševi postanu imuni na sami artritis. U kratkim crtama postoji nešto što ima oznaku CMO, a mi ga danas možemo kupiti kao dodaci prehrani. Ova vrsta dodatka prehrani za osobe koje žele poboljšati vaše zdravlje morat ćete se malo potruditi pronaći jer nije toliko široko dostupnom masama širom svijeta. Međutim, mi ih danas imamo kupiti u dućanima zdrave hrane, samo će vam trebati malo više vremena da ih naručite. Jer ono što se događalo, ovaj znanstvenik što sam rekao, on je pokušao inducirati u miševima artritis i na kraju krajeva je shvatio da ti miševi nisu oboljeli od artritisa jer su upravo imali ovaj spoj koji je kasnije on otkrio i zapravo znamo ga od onda da se on naziva CMO. Spoj je izoliran i identificiran tankoslovnom kromatografijom kako bi potvrdio svoju teoriju da CMO može spriječiti artritis kod glodovaca. Deal je dvijema skupinama štakora ubrzgao Freundov adjuvans koji izaziva artritis. Nakon 20 dana obje grupe nisu imali vidljivih znakova artritisa, što je nevjerojatno bitno za reći. I ono što još moramo reći, kao i sve te studije, oni kreću na nekakvom životinskom konceptu, kasnije se primjenjuje u ljudskim testiranim subjektima i mi danas znamo da 1997. godine je randomizirana studija koju je proveo H.C.Mandy pokazala je da nakon 32 tjedna promatranja osoba koje su uzimali CMO imali su jasnu bolju učinkovitost u smanjenju učestalosti artritičkih epizoda, što je jako bitno za reći. Dakle, mi danas već imamo i studije na ljudima koje pokazuju da ovo potencijalno može biti fenomenalno kod bilo koje upale zgloba, a isto tako i kod zgloba koljena i na najbolji mogući prirodan način. CMO je 100% čista prirodna hranjiva tvar, dobivana iz goveđeg loja ili sličnih vrsta namirnica. To je tvar koju tijelo koristi za komunikaciju sa određenim čimbenicima unutar imunološkog sustava. CMO pruža tijelu obilje od 10 različitih jedinstvenih masnih kiselina, gdje je nutritivni nedostatak ovih hranjivih tvari ponekad rezultira mišićnim i zglobnim nelagodama, a u rijetkim slučajevima neobičnim mentalnim umorom. Dakle, mi kada uzimamo ovakve vrste dodataka prehrani ili namirnice recimo koje imaju ovaj CMO u sebi, možemo sa vremenom očekivati u velikom broju slučajeva smanjivanje bolova, oteklina, ukočenosti bez ijedne nuspojave u najvećem broju slučajeva. Čak i onaj spašavanje oštećenja hrskavice, što veliki broj vas itekako želi. Ono što moramo reći, Modificirana verzija masne kiseline srednjeg lanca CMO se nalazi isto tako u orašastim plodovima, povrću i životinjskom tkivu. Neki ljudi koriste CMO za liječenje autoimunih bolesti poput Sjögrenovog sindroma, sistemskog eritematoiznog lupusa i multiple skleroze. Isto tako pokazuje obećavajuće rezultate za psorijazu, fibromijalgiju, emfizeme, benignu hiperplaziju prostate, različite bolesti dojke, različite bolove u leđima, leukemiju i druge vrste karcinoma, što je dakle jako bitno za reći. Međutim, kao i uvijek, ovo su situacije koje su relativno nove i mi za 100% potvrđivanje određenih perspektiva nama treba još više studija. Međutim, interesantno je za reći da ove studije što imaju pokazuju da ovaj CMO može biti izuzetno bitan za vaše zdravlje, specijalno za ove artrotske promjene. Ono što mi danas znamo, osobe koje su teški kronični bolesnici, pijete možda velike količine lijekova, ili ako ste trudnice, dojilje i posebno ako imate bolesne jetre, vi ovo vjerojatno ne bi trebali konzumirati i nikako ne smijete konzumirati bez suradnje i konsultacije sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima. Međutim, za sve vas koji bolujete od artroze koljena i nikako se ne možete riješiti, pokušajte pronaći negdje putem najčešće internetskih stranica, to možete naći diljem svijeta, naručite ovaj dodatak prehrani, može se normalno kupiti i onda pokušajte ga redovito konzumirati i pomoći sprečavanju kod artroze koljena onih tegoba ovoga tipa. Ovo je informacije koje nikada niste čuli, a na mojem kanalu itekako možete čuti ovakve vrste bitnih informacija. Moji dragi gledatelji, kako vi liječite možda artrozu koljena, da li imate vi kakve savjete za sve nas, komentirajte zapravo ovdje dole ispod videozapisa, dakle pomoćete nekoj drugoj možda. Otvara se moja nova ordinacija u Zagrebu, koji je glavni grad Hrvatske. Od ovog trenutka možete osigurati svoje termine liječenja ako nazovete brojeve telefona koje vidite na ekranu. Zbog velikog interesa osoba iz cijeloga svijeta za moje liječenje na novoj lokaciji, molim vas da svoje termine liječenja osigurate čim prije. U mjesecu travnju počinju moje prve online edukacije i posebni programi prirodnih liječenja za bolesna leđa, artrozu koljena, bolesnu jetru i sprečavanje raka debeloga crijeva. Ukoliko želite saznati kako sam izliječio tisuće pacijenata na prirodan način, prijavite se na tečajeve putem web stranice www.mariolab.eu ili kliknite na link dolje ispod videozapisa. I naravno, ako želite moje svakodnevne savjete o najboljim načinima liječenja, dolje ispod videozapisa, pretplatite se na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, koji su još izvanredni prirodni načini koji mogu pomoći kod vaših artroze koljena, na mom kanalu imate ih puno, a jedan od njih ćete pronaći u ovom videozapisu pored mene. Hvala lijepo što me pratite, pratite me i dalje. Za druge emisije, lijep i ugodan pozdrav.